Da, vedri noćni putnik, ja sam baš, što Oberonu šalom kratim čas. Vragolan puk. Ja sam tebe mačem isprosio, Hipolita, i steko tvoju ljubav zadavajući ti jade, ali ću uz drugčiju te pjesmu vjenčati. Gospodine. Čujte dobar nauk. Vaš roditelj bi lijepa djevojka ko neki bog vam biti mora. Kao? Ne volim te i ne slijedi me više. Kao magnet, okrutan me privlačiš. Ali nije gvožđe to što vučeš. Već je kao čelik stalno moje srce. Odlazi i ne slijedi me više. No, nosiš li cvijet? Da. Evo ga. Da, daj ga. Mladići misle sad u borbu poći. Zato hita i zamrači noć. Što ti glasku, mili moji? Onda ništa. Ili reci, dragi, što bih htio jesti? Ja te ljubim i obožavam. Ili možda želiš da počešem ti glavu? Toliko daleko ide vjera u život. U ono što je u životu najkrhkije. U realni život.